Moje ime je Samir. Moje ime je Juren. Pokazat ću vam izradu zidne vješalice od ovih ostatak materijala. Sa stručnim učiteljem smo pregledali crteže i ponovili redoslijed operacija. Škarama smo odrezali potrebne pozicije od ostataka materijala. Kuke za vješalicu smo savili prema zadanim dimenzijama. Na letvi vješalice smo označili položaj kuka. Kuke smo na letvu vješalice pripojili pazeći na simetričnost, paralelnost i okomitnost. Letvu vješalicu smo skratili na zadanju dimenziju. Izbušili smo povrte na ovještenjima za zid. Ovještenja za zid smo pripojili letvi vješalice. Zavarili smo sve pripojne dijelove vješalice. Obradili smo zavare i sve oštre dijelove vješalice. Nakon uklanjanja nečistoće i masnoće, vješalicu smo zaštitili temeljnim i završnim premazom. Nakon sušenja, zid na vješalice je spremna za ugradnju.